Evo, pozdravljam vas još jednom. Znači, nalazimo se na mjestu Stolovi koji je granica između općine Neum i općine Stoce. Kao što je nekima poznato, nekima nije, znači odavde je krenula glavna akcija oslobađanja dijela terena općine Stoca, Čapine i gore prema Mostaru. Dana 22.5.1992. godine odavde je krenula akcija. Stolovi su inače jedno od najvećih bitaka koje su snage HVO-a, potpomognute sa ostalim hrvatskim komponentama, izvojevale na našim terenima. Inače, da se u mjestu Stolovima je zaustavljena jaka srpska agresija, da se to nije desilo, vjerovatno bi pao dobar dio južnog dijela bojišta, jer je već Dubrovnik bio sječen, dijelovi znači onaj prema Makarskoj. Na ovim prostorima poginulo po našim saznanjima i kao vidi, što vidite i ovdje, znači i na mjestima gdje smo već bili, preko 70 hrvatskih branitelja, pripadnika postrojbi HVO-a i ostalih, znači postrojbi koje su u tome momentu sudjelovali u domovinskom ratu. Ono što je znači nastavak, znači prije 18 godina ta akcija je krenula, ja sam rekao već jednom ranije na Puštima gore, akcija je znači bila 22. 23. gdje smo oslobodili ovaj dio ostrva, znači kompletan dio bivše mjesne zajednice Burmazi, sve gore do Riđice, Goli Brda, Stražnice i Drenovca. Ja govorim o kvotama koje su bile tada, da bi se nastavilo lijevom stranom, znači prelaskom preko rijeke Neretve, znači 7.6. u poznatoj akciji Lipanjske zore i završilo se znači 18.6. u općini Stolac, a 26.6. na Merđan Glavi i gore prema Blagaju, znači u općini Mostar. Gore prema Buni u jednom je danu izginulo 18 pripadnika HVO-a. Mi ispred udruga, znači Hercegovačko-neretvanske županije, ja sam predsjednik udruge dragovoljaca veterana HVO Hercegovačko-neretvanske županije, sa mnom su ljudi dragovoljci koji su sudjelovali u tome, između ostali gospodin Zoran je najmlađi pripadnik naše vojske, on je sa 16,5 godina znači stupio u oružane naše snage, a danas je onaj umirovljenik HVO-a. Pozdravljam vas još jednom.